Jedan, čitaj. Ej, broj jedan, broj jedan. Čitaj broj jedan. Tu piše tu broj jedan. Blago čovjeku koji ne slijedi savjeta opakih, nestaje na putu grešničkom i ne sjeda u zbor podrugljivaca, već uživa u zakonu Jahvinu, o zakonu njegovu misli dan i noć. On je kao stablo zasađeno pokraj voda tekućica, što u svoje vrijeme plod donosi. Lišće mu nikad ne vene, sve što radi dobro mu urodi. Nisu takvi opaki, ne, nisu takvi. Oni su kao pljeva što ih vjetar raznosi. Stoga se opaki neće održati na sudu, ni grešnici u zajednici pravednih. Jer Jahve zna put pravednih, a propast će put opakih. Aleluja, Oče nebeski, hvala ti Gospodine, hvala ti što si nas ti Gospodine, svojom milošću Gospodine danas okupio ovdje, da možemo slaviti i veličati tvoje ime, ime koje je iznad svakog imena. Oče sveti, molim te da zaista ti spustiš silu svojega svetoga duha Gospodine na sve nas Gospodine, da spustiš Gospodine na pjevače koji će pjevat, slaviti i obožavat Gospodine, da tvoja prisutnost Gospodine bude ovdje u obilju Oče sveti, molim te također i za onoga koji će govoriti Oče sveti, da zaista Gospodine ta riječ Gospodine koja dođe tu bude ravno Gospodine sa tvojega prijestolja, da nas nahrani sve Oče sveti, molimo te za cijelu ovu družbu Gospodine da tvoj sveti duh vodi. Molim te također Gospodine za pastorke koja je bolesna i nije mogla doći sada ovdje s nama. Molimo da tvoja ruka Gospodine padne na nju, da je ozdraviš, da je iscijeliš, da potpuno ozdraviš njezino tijelo Gospodine, da može već sljedeći, već sutra reći da je dobro, da već u sljedeću nedjelju može biti ovdje s nama, da može slaviti s nama i uživati Gospodine u tvojoj prisutnosti. Molimo te Gospode također za sestru Jasnu Gospodine Đakonku, molimo te da tvoja milost Gospodine bude sa njom i bilo kakvi problem Gospodine da ima, molimo te da ti ozdravi, da ti isili. I za bilo koga Gospodine, ako je neko bolestan ili ima neki problem Gospodine, stavljamo Gospodine to pred tebe, pred tvoje prijestolje Gospodine, molimo te da ti to ukloniš svaku bol i slabost Gospodine, da zaista Gospodine u tvoju prisutnost možemo doći potpuno rasterećena srca Gospodine, molimo te da naša srca Gospodine se sada uzdignu prema tebi, da se nam ti Gospodine, da oči naše gledaju samo tebe, u tvoje sveto ime, u ime Gospodina Isusa Krista. Tebe Oče prolazim, svoje ruke čiste dižem ti, sa srcem punim zahvalosti. Thank you.
planina i mora, moja mi ljubav dolazi, i srce svoje otvaram, pušta da ti ga izdješ. Sve to što spozna istinu, sve Bogu slavu daje su, za uvijek djevaču moj daje ljubav najveću. Preko planina i mora, moja mi ljubav dolazi, i srce svoje otvaram, pušta da ti ga izdješ.
Vrijeme za kristno večer. Čitamo iz Prvih Korinčana 11. poglavlja 23. stiha. Ja sam uistinu primio od Gospodina ono što sam vam i predao. Gospodin Isus one noću ko objaše izdan uze kruh te zahvale. Razlo mi ga reče. Ovo je tijelo moje koje za vas učinite na moju uspomenu. Isto tako uze i kalež poslije večere te reče, ovaj kalež, novi savez u mojoj krvi, ovo činite svaki put kad ga pijete na moju uspomenu. Uistinu, svaki put kad jedete ovaj kruh i pijete ovaj kalež, navješćujete smrt Gospodu dok on ne dođe. Zato tko god nedostojno jede ovaj kruh ili nedostojno pije ovaj kalež Gospodnji, bit će odgovoran za tijelo i krv Gospodnju. Neka svako ispita samog sebe, te onda jede od kruha i pije iz kaleža. Jer tko jede i pije, osudu svoju jede i pije, ako u tome ne razabire tijelo. Zbog toga su među vama mnogi slabi bolesti, mnogi umiru. Kada bismo sami sebe prosuđivali, ne bismo bili kažnjavani. A Gospodin nas kaznama popravlja da ne budemo osuđeni sa svijetom. I ono što je mene, čitajući ovo, evo danas ovdje s vama, pogodilo je prvi odmah stih, gdje Isus one noću koju će biti izdan, u kojoj bi jaš izdan, a još ne izdan, ali će biti izdan, zahvali Otcu na tome. Zahvali Otcu na tome. Bez odbira, kao što smo prošli kroz ove zadnjih mjesec dana, neki ste bili bolesni, pastor Kej je tu, s nama je, još nije oporavila se skroz i trajat će to još neko vrijeme. Ali Gospodin je znao sve to što će se dogoditi u našem životu. Đavo je onaj koji nas žele uvjeriti da to nešto što se dogodilo, da je njega iznenadilo. Da je Bog ostao iznenađen. I kako je to moguće? Mi budemo iznenađeni. I nas svašta može preplašiti i utjerati na strah u kosti. Ali Gospodin Isus Krist s mirom, sa svojim učenicima na posljednjoj večeri, prije nego onaj umoči zaloga i da izdajice, tako piše u drugom evanđelju, da je umočio i dao svom izdajice, da odluči što želi učiniti. I kad mu je rekao idi, on nije morao otići. Ali on je odlučio da će otići, da će poslušati đavola. I da će zanemariti, zaboraviti sve one 3 godine koje je proveo s učiteljem. I gledao je, slušao i učio. I proživljavao i kad ih Isus slao da idu propovijedati, i on je bio među njima. Kad je poslao 12-oricu, on je bio među apostolima. I kad je poslao 72-icu, opet je on bio među apostolima. Ali jednog dana odlučio, svemoći Bog zna kako i zašto, da to nije dovoljno. I zato, ljubljeni moji, sve ove naše kušne, nevolje, riječ Boža kaže, ništa su prema slavi koja se treba očitovati u sinovima Božim. Amen. Ovo je sve ništa. Sve ovo kroz što smo mi prošli, kroz što prolazimo. I naravno da je teško i da čovjeka zaboli i bude žalostan. Svi smo mi ljudi od krvi i mesa. Ostalo mi se molio, duša me na smrt žalostna. Ali bez obzira što me duša na smrt žalostno, ja ću učiniti ono zašto me Otac poslao. I ako mi imamo i danas takav stav, kad dođemo i pristupimo Gospodinu večeri, Bog će nam oprosti sve. Što god je bilo i kako god se to nam činilo. Ali mi moramo biti oni koji odlučujemo. Hoćemo li zahvaliti Bog unaprijed za ono što tek dolazi. Jer isto kao ja gledate vijesti, slušate, ne možete vi od toga pobjeći. Ja jučer nisam htio slušati pola dana, a ne možeš ti od toga pobjeći. Neće svijest stati zato što ja nisam htio slušati jučer vijesti. Stvari se dalje događaju, ja mogu se ja zakopati kao krtica ispod zemlje, pa ćemo opet neko čudo naći. Stvari se događaju, ali spoznaje on mene ljubi. On je na toj posljednjoj večeri koji blagovao sa svojim učenicama mislio na svakog jednog od nas. Ne samo na tih 12 učenika koji su s njim, nego je u toj večeri vidio svakoga spomenuši ovu riječ tijelo. Ovo je moje tijelo. Ovo je moje tijelo. Mi smo svi skupa Kristovo tijelo. Koje je razlomljeno, koje je puno slabosti, problema, svega i svačega.
ali Bog je milostiv. I zato kad primimo i možete slobodno pristupiti u Gospodnu večeru, sjetite se, zahvalite Bogu za sve što je bilo, a On će nas sve oprostiti. Amen. Sveti Oče, što si dao svoga jedinorođenoga sina, da ne propadne nijedan koji u njega vjeruje i da ima život vječni. Da te molim, Gospodine, da ti nas održiš u jedinstvu svoga svetoga duha, da zaista nitko ne propadne od nas ovdje, da nitko ne otpadne, Gospodine, nego da se k nama priključuju iz dana u dan drugi, Gospodine, jer su takva vremena da se približuje tvoj dolazak, čemu se mi neobično veselimo i radujemo. Gospodine Isuse Hriste, hvala ti što si ti otišao na križ, što si dao svoj život da bismo mi imali život vječni. Mi ti se sada neizmjerno zahvaljujemo i molimo te, Gospodine Bože, da nam sada oprostiš sve naše grijehe koje smo počinili mišlju, riječju, djelom i propustom. Gospodine, da se svatko od nas iskreno, najiskrenije pokaje, Gospodine, i da ne činimo stvari koje ne dolikuju tebe,
i da ne činimo ono što ne proslavlja tebe, već da radimo što proslavlja tebe uvijek, Gospodine, i svakdan gdje god bili, da bili duše sveti, blagoslovi i posveti ovaj kruh života u našim tijelima u ime Gospodina Isusa Krista. Uzmite svi zajedno. Otče nebeski, na ovaj kalež, Gospode, koji nas podsjeća svaki put na tvoju savršenu, neizmjerno veliku žrtvu, Gospode, hvala ti što nas tva krv čisti, čisti dana u dan i štiti, Gospode, štiti od svih utjecaja ovog svijeta, od svakog grijeha, od svakog straha, od svake kušnje, Gospode, od svega što nas želi zarobiti, što nas želi odvući od tebe, Gospode. Ali mi to nećemo, Gospode, mi stojimo s tobom, Oče, i vjerujemo u tebe, u tvoju moć, u tvoju krv, da ćeš nas ti u svakom trenutku zaštititi. Što god došlo na ovaj svijet, Oče, ti ćeš biti s nama i zabrati ono što je najbolje za nas, Gospodine. Hvala ti na tome, Gospode, pokri nas sve zajedno, ovdje smo svijetno crvi, pokri pastorkej i sve one koji nisu danas mogli doći ovdje, Gospode, da tvoja zaštita bude na svima nama, na svom tvojom djecom, Gospode, gdje god zazivaju tvoje sveto ime, molimo te, Oče nebeski, molimo te, hvala ti što imamo tvoju krv, što uvijek možemo zazvati, Oče, što uvijek ima moć u našim životima, Gospode, njena moć ne vijedi i nikada neće izgubiti, Gospode, hvala ti, Isuse, hvala ti što si ti dobrovoljno otišao na križ, što si ti pustio svoju krv, Oče, i nisi se bunio, nisi se žalio, sve si činio iz ljubavi prema nama, daj da i mi sve što činimo, činimo iz ljubavi prema tebi, daj nam ti snage, Gospode, daj, molimo te, Isuse Kriste, blagoslovi ovaj kalež, Oče, i posveti u naše tijelo me Gospodina Isusa Krista, amen. Thank you.